Najvjerovatnije se ne radi o trovanju hrane jer je klinička slika bila preeksplozivna i kolega Ledina koji je jučer bio direktno uključen u prijem i zbrinjavanje oboljelih također se složio sa mnom. Jer od naših crevnih infekcija na ovakav način može ići jedino botuliza, međutim inkubacija bi bila prekratka za jednu takvu infekciju. S obzirom da imamo na odjelu kolegu liječnika koji jako dobro govori italijanski, nije bilo nikakve mogućnosti da dođe do pogrešno uzete anamneze i do pogrešnih podataka. I od kolega liječnika smo dobili prave informacije, znači djeca praktično nisu jela ništa od inkrimirane hrane koja se bila povezivala sa ovim, nažalost, nemilim slučajem. Znači, obrada stolice u Hrvatskoj, pa tako i cijelom svijetu, traje od 2 do 5 dana. Znači, pravi rezultati stolica bi trebali neki biti poznati sutro, a ostali iza blagdana Velike Gospe u petak. Ali na osnovu svih parametara koje imamo, možemo sa velikom vjerovatnoćom reći da se ne radi ni o kakvom trovanju hranom. Dječak koji se liječe u jedinici intenzivnog liječenja, odnosno u zavodu za dječju intenzivnu sa postintenzivnom skrbi, koji su talijanski državljani, su i dalje životno ugroženi sa višeorganskim zatajenjem. Dalje su na respiratoru, sve vitalne funkcije podržavamo lijekovima i naravno intenzivno liječenje se nastavlja i dalje po pravilima struke. Prema prispjelim laboratorijskim nalazima vidimo da se radi o povišenoj razini karboksihemoglobina u krvi, a što može biti posljedica udisanja ugljičnog monoksida. Procjena je vrlo teška i individualna. Dakle, samim tim što u svo ovo intenzivističko liječenje su danas nešto stabilniji, mislim da u ovom vremenu možemo biti s tim zadovoljni, a vidjet ćemo kako će dalje ići. Interes javnosti je, mislim, s ovim što je do sada rečeno, apsolutno zadovoljen. Dakle, radi se o izoliranom slučaju, ne radi se o masovnom trovanju, ne radi se o događaju koji bi mogao biti ponovljen u vrlo kratkom vremenu, prema tome epidemiološki, ponavljam, to je izolirani slučaj, sve druge relevantne informacije ste dobili, morate ipak voditi računa o tome da mi moramo voditi računa i o zakonima, o zaštiti prava bolesnika, pogotovo djece, prema tome mislim s ovim da smo zaista vam dali sve relevantne informacije i ja bih na time na neki način bio prisutan.